sam Uba Koreli, a vi gledate Impedia TV, to jeste 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Evo kao prvo, uvijek za sobom nosim keša. Znači uvijek imam keš za sobom, možda se nalazi u situacijama gdje kartica nije mogla. Evo. Tako da uvijek nosim keš za sobom, jer mi uvijek treba. Druga stvar, to su satovi. Uvijek moram znati koliko je vrijeme. Šator. Ove satove nosim zato što skup, jel? I da pokažem koliko para imam. Jel? S toga, jedan AP, jedan Rolex. Ako Bog da viče ih još. Ovaj JBL zvučnik, bez njega ne idem nigdje. Kad idem na put, uvijek moram imati ovo za sobom. Preslušavam šta smo mi radili, jel? Ili slušavam neku muziku, opuštam se prije nastupa. AirPods, isto bez njih ne idem nigdje. Pretežno ih nosim kad sam u avionu ili kad se vozim, kad smo na putu nastupa. Ovdje mi je AirPods dao žala brat i napisao je svoje ime umjesto moje na njima. Ključevi od auta, dakle auto, treba mi, ne idem nigdje bez njega, uvijek su ključevi od auta, tu 7, tu je. Pretežno uvijek nosim naočale sa sobom, nekad ih zaboravim, ali to je rijetko, bez njih ne mogu da nastupam, znači naočale su uvijek tu, ovom prilikom, palma, naočale. Definitivno poskuplju izgled, to je to. Ovo mi je sada postalo omiljeno nešto. I ovo Jasmin mi uzeo, a to je lanac Imperija. Ne mislim nigdje bez njega više da idem. On je uvijek tu. Dijamant. Mobitel, evo tek mi je stigla 12-ka, bez mobitela ne može niko, postoje svakodnevnica danas svakome i mislim da bez telefona nigdje ne idem i kad ga zaboravim vratim se po njega, stoga telefon. Torbica, slabo gdje me ko može vidjeti bez torbice, uvijek mi je torbica tu, unutra stanu sve moje stvari koje nosam za sobom. Ovaj, nije bitno, ono, bila Gucci, Prada, ono, ovaj put je Balmain, također mi je džala, ali ovaj dorbic uzao, većinu stvari, dakle, dobijemo džala. E, hvala. Ja sam Uba Koreli, a vi ste gledali 10 stvari bez koje ne mogu gledati Imperia TV.